Gospina kuća od Trsata do Loreta Gospina je kuća od apostolskih vremena postala mjesto bogoštovlja jer su se u njoj zbila dva ključna misterija naše vjere – navještenje i utjelovljenje. Sveta Jelena je nad svetom kućom i s njom povezanom špiljom podegla crkvu. Bazilika je tijekom raznih povijesnih promjena opstala sve do 1260. godine kada ju je porešio egipatski sultan Memeluk Eddin din Bibars Bondogdar. Unatoč tomu podzemna kapela i sveta kuća ostale su sačuvane. Kada je 16. lipnja 1291. godine pao Akon, zadnje križarsko uporište u svetoj zemlji, gospena kuća čudesno dolazi na trsat. Svetu su kuću 10. svibnja 1291. ujutro prvi opazili ljudi koji su se bili uputili u sjeću drva, dojmilo ih se što je kuća bila bez temelja i što je u njoj bio križ i drveni bogorodičin kip. Vjernici su se odmah počeli okupljati, a neki su od njih na povratku obavijestili svojega župnika Don Aleksandra koji je već tri godine bolovao od neizlječive bolesti on im je rekao da je to kuća majke božje da se ne brinu i da će im sljedećeg dana u nedjelju dati objašnjenje u nedjelju se na čuđenje vjernika župnik pojavio zdrav i rekao im da je u snu dobio objavu da je to gospina kuća i da ga je gospa ozdravila glas se o tome brzo proširio i narod je počeo dolaziti iz bliza i iz daleka u velikom broju Knez Nikola I. frankopan gospodar toga kraja upoznat sa događanjima poslao je u svetu zemlju i zaslanstvo u kojemu je bio i župnik don Aleksandar da na mjesto događaja provjere istinitost objave. Izaslanstvo se nakon četiri mjeseca vratilo i potvrdilo da svete kuće više nema u nazaretu, te da mjere prostora na kojemu se nalazila sveta kuća točno odgovaraju mjerama kuće na trsatu. Od tada su hodočašća na trsat postala stalna i još češća. Zato to svetište koje je duhovno središte zapadne Hrvatske s pravom nosi naziv Hrvatski Nazaret. Sveta se kuća nalazila na Trsatu od 10. svibnja 1291. do 10. prosinca 1294 kada se pojavila u Loretu, u blizini gradića Natija. No unatoč tomu Trsat su i dalje posjećivali mnogi hodočasnici, pa je Trsat, iako bez svete kuće, od onoga vremena sve do današnjega bio i ostao gospino svetište. Tijekom posjeta Loretu, papa Urban V. susreo se sa hrvatskim hodočasnicima. Pod dojmom njihove žalosti zbog gubitka svete kuće i na molbu knezova Frankopana, trsatskome je darovao 1367. godine drevnu ikonu koja se pripisuje svetom Luki. Taj vrijedna i skupocjena ikona bila stanovita nadoknada za gubitak svete kuće, a platila ju je zaklada Aleksandra Sforce, kanonika Bazilike svetog Petra. Mnogima su uslišane moletve pred Trsatskom ikonom, događala su se i čuda, stoga je ikona dobila ime Trsatska majka milosti. Iako se Nazaretska kućica nalazila s druge strane Jadranskog mora, u Loretu, a ne na Trsatu, po Marinu su se zagovoru nastavile izlijevati velike milosti. Petar Kružić, koji je živio od 1491. do 1537. Kapetan Senski i knez Kliški, pobjednik u mnogim prototurskim bitkama, dao je 1531. godine izgraditi stube od riječine i mora do naselja na padinama Trsatskog brijega, da bi hodočasnicima olakšao pristup sveteštu, od tada su se mnogi vjernici stubama uspinjali, vršeći pokoru na golim koljenima, to jest novim oblikom štovanja gospe Trsatske. Kružić je izgradio od 128 stuba, a njegovo je dijelo nastavio barun Gabriel. Eichelburg, zapovjednik Brinja, pa je danas do Trsata 561 stuba. Trsatsko je svetište bilo poznato i izvan hrvatskih granica. Tako se primjerice filozof René Descartes, koji je živio od 1596. do 1650. zavjetovao posjetiti Trsat ako dovrši svoj filozofski sustav. Zbog okončanja križarskih ratova od 14. stoljeća nadalje, kršćani više nisu mogli hodočastiti u svetu zemlju, pa im je umjesto toga hodočašća najbolji na domjestak bila gospina kuća u Loretu. Stoga stalno raste priljev hodočasnika u Loretsko svetište, te u 16. stoljeću Loreto postaje najvažnije marijansko hodočasničko odredište u Europi. Loreto je od kasnog 15. stoljeća do konca 17. bio jedno od najvećih središta marijanske duhovnosti u Europi. A sada se smatra da je najsvetije i najslavnije talijansko i svjetsko marijansko svetište. Zbog prosvjetiteljstva u 18. stoljeću, a tako i zbog nepovoljnih političkih prilika u 19. stoljeću, broj se hodočašća umanjio. Tijekom povijesti u Loreto su uz Pučane, hodočastili i veliki sveci, kraljevi, plemići i druge istaknute osobe. Prema nekim izračunima u našem vremenu, Loretsko svetište godišnje posjeti 2 milijuna vjernika, među kojima je i veliki broj bolesnika. Od konca 13. stoljeća, kad je Nazaretska kuća došla u Loreto, pa sve do početka Prvog svjetskog rata, trajala je neprekinuta tradicija hodočašćenja Hrvata u Loreto. Tako je primjerice, fra Bernardin Škrivanić 1910. godine doveo u Loreto više od 2000 hodočasnika iz Hrvatske. Našim su su narodnicima, putovođama hodočašća bili njihovi svećenici. U Loreto bi dolazili kopnenim, a češće morskim putem, svetu su mi su slavili na svojem jeziku i pismu glagolici, u svetište su ulazili na golim koljenima i tako su puzeći obilazili oko Nazaretske kuće. Još i danas vidljivi su tragovi te pobožnosti u dvama neprekinutim udubinama u mramoru oko gospine kuće, koje su izdubila koljena stotina tisuća hodočasnika. Rečenica zapisana u 16. stoljeću riječito govori o hrvatskim hodočasnicima u Loretu. Mi ih gledamo, veli jedan pisac, kako dolaze amo i ostavljaju među ovim svetim zidinama upravo najređi primjer pobožnosti u ponašanju i velikodušnosti u darovima. U isto je vrijeme Isusovac rijera o velikom broju hodočasnika Hrvata koji dolaze u Loreto zapisao Ljeta utjelovljenja gospodinova 1559. dođe 300, a možda i 500, sa ženama u grad Loreto. Svi kupiše svijeće i upalivši ih jednodušno se pomoliše pred vratima velike crkve i proseći silnim glasom Božje milosrđe zazivahu božansku djevicu. Naskoro se poredaše u redove po svećenicima što su ih sa sobom povele, uđoše u crkvu ne na nogama nego na koljenima, vapeći, plačući i govoreći jednoglasno na svom jeziku, Vrati se, vrati na rijeku, Mario. Mario, na rijeku se vrati. O Mario, Mario, Mario. I opetujući to često u pregorkim suzama, pristupiše kućici presvete djevice. Ugledavši kućicu sa otvorenim vratima, raspaljeni novim žarom, vapijah u gornju molitvu, tolikim oduševljenjem, takvom uzbuđenošću srdaca, te se činilo da se sve miješa i slijeva u suzama. Nijedan se ipak ne usudi unići u svetu kuću, nego prepune ljubavi Božije i upravo strveni od ogromne duševne boli, golim koljenima obilažah u svetu sobicu, izgovarajući još silnijim glasom gornji vapaj. Ovim suzama, ovim naricaljkama, ovim molitvama i drugim raznim dokazima prave pobožnosti, jasno nam govore i liri što sude o prejasnoj kući i koliko je cijene, ako ih poslije 256. godine toliko boli izgubljenje svete kuće i pobožno, ako ih poslije 256. godina toliko boli izgubljenje svete kuće i pobožno sjećanje na to što, što je, molim vas, istom bilo u ona prva vremena kad su se živo sjećale toliki čudesa i tolikih utjeha kod svete kuće na Trsatu. Odatle dolazi ono što u ona prva vremena mnogi od njih ne mogaše podnijeti odsutnost svete kuće pa dođoše amo. Hodočasnici, kako svjedoči jedan drugi Isusovac u pismu iz 1550. godine, dolaze svake godine brodovima u pratni svojih svećenika, koji ih ispovjedaju i govore im svetu misu u njihovim domaćem jeziku. Jedan ih očevidac 1784. godine ovako opisuje ja sam ih gledao kako dolaze svake godine u velikom broju tako te je politička oblast morala ograničiti broj godišnjih hodočašća cijele ljetne noći gledao sam ih gdje kleče na koljenima pred crkvenim vratima jer im nije bilo dosta po danu promatrati zidove kuće marine koju pokvasiše svojim gorkim suzama kad su već bili preumorni popeli su se na stube papinske palače blizu crkve da se tu na lijepim galerijama makar donekle odmore. I nitko se nije smio usuditi da im to zabrani, jer to je povlastica što je imaju Hrvati i to oni sami isključivo od pradavnih vremena, ne samo obzirom na njihovu pobožnost, nego napose radi uspomene što su oni jednom posjedovali svetu kuću za kojom sada toliko žale. Dojmljiva je ta duboka pobožnost, potresna tuga za izgubljenom svetom kućom, ali iznad svega izdrže se žarka ljubav prema gospi koja obavezuje na nasljedovanje. Štovanje svete kuće izvan svete zemlje najprije je nastalo u Hrvatskoj, a ključnu ulogu u nastanku Loreta kao najvećeg evropskog gospena svetišta u srednjem vijeku imali su Hrvati.